Poštovanje cijenim gledatelji, dobar večer. S Poljuda već dugo ovdje nije viđena takva atmosfera na europskim utakmicama. Sve nas to podsjeća na nekadašnje slavne dane kad su ovdje gostovali i Roma, i Šalke, i Majorka, da ne idemo dalje u povijesti u Ligu prvaka 94. 95. kada je Hajduk došao do četvrtfinala. Prepun stadion već u prvom pretkolu Kupa UEFA, 30.000 gledatelja na otvaranju europske sezone, a protivnik je crnogorska budućnost, drugoplasirana momčad crnogorskog prvenstva. Ne samo turisti, ne samo navijači, stigli su tu i poznate osobe, vidite Alena Bokšića koji je sada i uključen u rad kluba, tu je Robert Jarni, tu su mnogi bivši igrači Hajduka koji su došli pogledati ovaj uzetni susret koji se igra gotovo po idealnim vremenskim uvjetima za razliku od onog prvog u Podgorici gdje je vladala izuzetna vrućina, temperatura 25 stupnjeva Celzijusa, stadion ispunjen u svim segmentima osim u onom jednom dijelu koji je rezerviran za gostujuće navijače Varvare koji se do ovog trenutka još uvijek nisu pojavili na stadionu, vidite taj dio. Nažalost, zbog takvih propisa nije u prodaju puštena ni ova zona B, takozvana tampon zona između gostujućih navijača i domaćih. Delegat Ari Wolf nije dopustio da se te ulaznice stave posljednji dan u prodaju. Onda bi broj gledatelja bio i veći, ovako prodano je svih 29.800 ulaznica, što se u Splitu zaista ne pamti u međunarodnim utakmicama već 5-6 godina, jedino kad u hrvatskom prvenstvu dođe Dinamo, vlada takva euforija. Eto, cijeni gledatelji, nadamo se da će Hajduk nastaviti uspješcima koji su već započeli u Eurokupovima Dinamo i Slaven de Lupo, a mi ćemo se na Poljud vratiti nakon sljedećih reklama. Vikend akcija u svim... Ponovno na Poljud, igrači su već na terenu, vidjet ćemo, evo i kapetana Mirka Hrgovića, sudačka postava iz Grčke, Zografos, Papadopoulos i Trifon. Hrgović danas kapetan, veliki tjedan za obitelj Hrgovića, njegov brat Andrija će u nedjelju trčati Sinjsku alku, a tu je naravno i sestra rukometašica, reprezentativka Ivanka. Evo i sastava momčadi, najprije pogledajmo Hajduk, dakle Balić na vratima, 4 Damjanović, 6 Živković, 7 Pelajić, 9 Kalinić, 10 Černat, 11 Andrić, 18 Hrgović, 21 Rukavina, 26 Rubil i 28 Panđa. Nije bilo većih iznenađenja, onako u postavu koju je Pudar najavio, stavio i na Travnjak. To znači da će u zadnjoj liniji igrati četvorica Pelajić, Panđa, Živković, Hrgović, Damjanović je povratnik u momčad, tu su još u veznoj liniji Andrić na desnoj strani, Rubil na lijevoj te Černat, koji će, vjerujemo, odličnim, preciznim loptama hraniti napadački dvojac Kalinić-Rukavina. Za budućnost danas Vujadinović na vratima, ovo je trener Ivan Pudar u društvu Tomislava Ercega, sportskog direktora, dakle Vujadinović na vratima, 2 Vukčević, 3 Laki, 4 Perišić, 6 Rajićević, 7 Delić, 9 Milić, 11 Đuričić, 16 Vuković, 20 Vlahović i 22 Šćepanović, uglavnom je Saša Petrović poslao na teren istu postavu kao u Podgorici, s tim što se Mugoša preselio na klupu. Biće to jedna dosta defenzivna postava, no ne treba zaboraviti važan podatak. Budućnost ovdje mora dati gol ako želi ići dalje. 1-1 rezultat prve utakmice, a to sigurno neće biti lako za Podgoričane. Hajduk se prvi puta susreće sa klubovima iz bivše Jugoslavije u Eurokupovima, otkako je HNL-a. Torcida je za tu priliku pripremila i posebnu koreografiju, ono što nam je drago vidjeti. Nema nikakvih ekscesa, nema incidenata, nema baklji. Sve je za sada u gradu proteklo na najbolji mogući način. Nadamo se da će se tako nastaviti i na stadionu do kraja utakmice. Započela je utakmica, prvi napad Hajduka i evo već odmah lopta naprijed za Rukavinu. Hoće li to biti ubacivanje u sredinu? I evo ga, na samom početku već će to biti prvi udarac iz kuta za momčad Hajduka, tada je bio Andrić, već su došli visoki splitski stoperi, Andrić, međutim izbacio je tamo Perišić, prilika je za kontru budućnosti, no već je ranije zaustavljena ta akcija. S brojem 11 Milan Đurišić. Po igmenima Hajduk je puno bolja, kvalitetnija momčad i nadamo se da će to i pokazati ovdje na terenu.
nije stigao strijelac jedinog pogotka, tako važnog u Podgorici slobodnog udarca, Mirko Hrgović. Mali su problemi bili u Hajduku, Hrgović je dobio lakši udarac na posljednjem treningu nakon sudara s Buljatom. Na lakše ozljede žalili su se i Pelajić, te Andrić, vratar Balić, no svi su oni u momčadi za budućnost, svi su stisnuli zube i daću sve o sebe kako bi Hajduk nakon 4 godine prošao u sljedeće kolo Eurokupova. Risto Lakić, branič kojeg se možda i najviše pribojavaju u budućnosti, u Hajduku, vrlo proboran. Evo i čovjeka koji je konačno eksplodirao u dresu Hajduka protiv Intera, prvi hat-trik i prvi golovi u bijelom dresu. Balić naprijed za Rukavinu, tamo ide i Kalinić. Dolaskom Černata probudila su se ta dva mladića Hajdukova dragulja koji sada imaju puno više lopti. Nažalost, sada je tamo Nikola Kalinić napravio prekršaj u napadu. Tek 19 godina, iza sebe već ima i posudbe u Puli i Šibeniku. I ono što je najvažnije za njega, pun samopouzdanja i nije igrač koji podliježe tremi. Evo jednog nezgodnog napada igrača u plavim dresovima, to je s brojem 11, Đurišić u sredinu. Mora će biti oprezna Hajdukova zadnja linija u kojoj su središnji branići Panđa i Živković. Lakić. Tu je pomoćni sudac već signalizirao loptu za Splićane. Hajduk znatno ugledni klub u evropskim razmjerima. Budućno zanimljivo, iako ima 82-godišnju povijest, nije osvojila ni jedan trofej ni u bivšoj Jugoligi, ni u Crnogorskoj, gdje su bili drugi u njihovom nacionalnom prvenstvu. Hajduk iza sebe ima 140 nastupa u Eurokupovima i ukupno 30 trofeja. Hrgović, u sredini se gradi tamo, Kalinić nije uspio i kreće nova akcija budućnosti. Trese se stadion, ovdje i naše komentatorske tribine, već uobičajeno kad je polit pun i kad Hajdukovi navijači svojom podrškom žele dati dodatni impuls nogometašima na terenu. Sada neoprezno izgubljena lopta na trenutak Černata, ipak sve se vraća za Bile. Peta je minuta, nema još konkretnih opasnosti do ove. Ovo bi moglo biti opasno, hoće li Kalinić tu nešto napraviti. U sredini čeka Rukavina. Sjajan potencijal u tim mladićima. Naravno, treba ih malo i pričekati dok se uigraju, dok postanu još zreli i mirniji u završnici. Aut za Mladena Pelajića. Od njega se očekuju prodori po boku. Kalinić. Pelajić. I mislim da je bio prekršaj u napadu, da se tu malo Mladen Pelajić odgurnuo rukama. Druga sezona u Hajduku, preko Zagreba i Belgije, na polju Mladen Pelajić. Evo sada prekinuta akcija budućnosti, još nema udarca na gol Vujadinovića. Rukavina. Rubil.
kruži se okolo kao ispred rukometne zone i nažalost ova lopta odlazi samo u ruke Miroslava Vujedinovića. Nadamo se da će Vratar budućnosti imati puno posla večeras. Evo još jednom pokušaj centar šuta Pelajić koji je završio točno u rukama crnogorskog vratara. Za sada nekako aktivnija desna strana, evo opet Pelajića. Prolazi Pelajić, međutim malo se sad zaigra ovdje, uzima mu loptu Vuković. Anđa. Evo još jednog nesporazuma, traži Pelajić loptu u noge, naravno. I on u jednoj situaciji u kojoj je igra pred punim stadionom, pred punim tribinama, što baš i nije jednostavno, ponekad se i noge ovako odsijeku od treme. Slobodan udarac za budućnost, ovo je mladi grčki sudac Kristoforos Zografos, koji u svojoj biografiji nema nekih jačih međunarodnih utakmica. Raspoređuje svoje suigrače, samo i jedan ostao u živom zidu ovdje i bit će već zamjena u budućnosti, očigledno prisilna zbog ozljede. Izlazi Ivan Delić, a ulazi Draško Božović. Vidite ovdje kako je sam zatražio zamjenu i neplanirani problemi za trenera Sašu Petrovića već na samom početku. Bezni igrač, tek 19 godina, bez nekog značajnijeg iskustva, za razliku od Delića koji ipak ima više tih jakih utakmica u nogama. Još jedan, dakle, hendikep za budućnost. Korne će izvesti Nedeljko Vlahović s brojem 20. Živković sigurno to izbacuje, ostao je od bijelih napred Kalinić. Dobro se sada snaša, evo dosta prostora za stičanje, tamo hoće li stići, nažalost ne. Florin Černat, Černat ipak do Hrgovića. Hrgović u sredinu i šteta, nije to došlo tamo do napadača. Bijeli Kupčević je izbacio. Živković, i on se sada uključuje u fazu napada. Hrgović. I lopta pokušana dati na bok Lajiću, nije uspjela. Ukupni rezultat 1-1. Naravno, kad bi ovako ostalo bez golova, Hajduk bi išao dalje. No, treba ipak Splićani trebaju riješiti sve dileme, postići pogodak da ne strahujemo, ne strepimo do posljednje minute. Andrić sada tamo protestira, nije jedan crnogorski igrač, to je baš ovaj Božović koji je ušao, se maknuo kod izvođenja slobodnog udarca. I opet pogrešno dodavanje, za sada igrači Hajduka još nisu uspjeli se nekako pronaći i sastaviti igru tečnu kako je bila primjerice protiv Intera, no ipak je ovo međunarodna utakmica sa punim stadionom i velikim očekivanjima. Božović. Š-
Šćepanović, taj je dao gol u prvoj utakmici, ne treba ga tako puštati. Nudarac, sad još jedan nesporazum i aut, nažalost, za budućnost. Vraća se Vukčević na svoju obrambenu poziciju, aut izvodi Aristo Lakić. Đurišić, nema nikog tamo, to će biti gol aut, lopta za Balića. 12. minuta, 0-0, bez prilika na obje strane i prvog onog topovskog udara, eksplozivne naprave koja je malo sada tu razbudila stadion. Iako u Hajduku mole da se navijači suzdrže bacanja svih eksplozivnih sredstava, jer naravno ovdje je vrlo strogi delegat Ari Wolf koji će dati svoje izvješće UEFA-i. Da je premijer Sanader nakon utakmice Dinama sada i na tribinama u susretu Hajduka protiv budućnosti. Sportski tjedan za predsjednika vlade. Evo i povratnika u momčadu Darija Damjanovića, koji obično se bavaju aktivnim situacijama, razgrađivanjem protivničkog napada. Ubacio se sada tamo Lakić, neće stići i to će biti lopta za Hajduk, za Hrgovića. Ivan Puder očekuje svoj prvi veliki evropski uspjeh. Nije mu lako na klupi Hajduka, sada ima pojačanu momčad s velikim ambicijama uzeti Dinamo naslov prvaka, otići daleko u Evropi. Još kad se tu priključe Verpakovski i Savić koji nemaju pravo nastupa, kad se vrati izveđeni Tudor, bit će to zaista strašna, respektabilna momčad. Vukčević. I vraća se lopta Vujedinoviću, gotovo centra igrališta. Skok Panđe tamo na trenutak, srećom sada i bočki sudac tu pokazuje da se igra nastavi, da nema prekršaja, tu je vratar Balić. Odmah se pokušao napet, ali ići će sporije taj napad preko sredine, preko Živkovića i dugog stopera Panđe. Boris Živković ima iskustvo tim velikim međunarodnim utakmicama, kao član Leverkusena prije svega. To će tu pokušati i Rubil. I evo lopte u prazno za Kalinića. Šteta, tamo je u posljednji trenutak Perišić dohvatio to. Nadamo se da su napadači Hajduka, Rukavina i Kalinić, sačuvali malo municije iza Podgorićane, da nisu sve ispucali protiv Intera. Ovo je po mišljenju sudca prekršaj Černata. Spličani agresivno su ušli u susret, već napravili pet prekršaja, ne dopuštaju disati igračima budućnosti. No i gosti se za sada pokazuju u solidnom izdanju, čini se da i nisu previše impresionirani atmosferom na stadionu. Evo i prvog pokušaja koji je uputio Bogdan Milić, napadač budućnosti, ali sigurno uhvatio Balić. Čekamo odgovor Hajduka, evo prekršaja za domaću momčad, to je bio s brojem 2 Nikola Vukčević. Samo da ne bude ozljeda, Hrgović se već ranije žalio na ozljedu, rekli smo Pelajić, Andrić, svi su oni na popisu lakše ozlijeđenih, pa i vratar Balić čak. Hrgović je jučer nastradao u jednom nenamjernom dvoboju s Buljetom, no
sve se dobro završilo za Hajdukovo kapetana. On će sada izvesti slobodan udarac. Ovakvi prekidi jako su oružje Hajduka. Hrgović u sredinu. I evo prvog splitskog udarca. Šteta što to odlazi pored gola. Tamo je rukavina. Teška pozicija. Lopta skoro unatrag, tako da i nije čudo što nije završilo u okviru gola Vujadinović. Ali dobro, barem se zapucalo na vrata golmana budućnosti. Rajić. Još jedna izgubljena lopta na sredini terena. Budućnost sa zgusnutom formacijom, linijama koje se drže blizu jedna druge i teško je tu proći. Za sada naš klub to ne uspjeva. Božović. A evo još jedno pokušaj, s trećom je tu neprecizan, iz prve pokušao Đurišić, no i ovo je opomena da ne treba olako shvatiti goste iz Podgorice. Ivan Pudar na iglama za sada i ovo je važna utakmica za njegovu trenersku biografiju po kojoj se može odrediti cijela sezona. Već su imali dva gorka iskustva u dva zadnja pojavljivanja na europskoj sceni Splitčani, ona se zovu Shelburne i Debrecen. Prošle godine nisu ni nastupili u Eurokupovima, dakle ova je prilika za ipak veliki povratak. Saša Petrović, trener budućnosti, bivši vratar, koji je sasvim solidno posložio ovu momčad bez velikih zvijezda, ali vrlo disciplinirano u igri. Uzme Andrić loptu. Banđa. Ne dolazi do nje rukavina. Evo sada prilike za nešto suvisli napad. I opet gubi loptu rukavina. Balić. Hrgović. Prolazi Hrgović, tamo mu se rubil otkriva. Ipak se za Černato odlučuje Hrgović. Damjanović. Rubil, još je na nogama. A sad se opet on preračuna na ovoj strani. Čini mi se da je tu sviran prekršaj. Lopta za budućnost. Evo još jednom pogrešan korak Rubila ovom driblingu i onda guranje koje sudac iz Grčke sankcionirao kao prekršaj. 20. je minuta i dalje bez nekih većih prilika, tek jedan udarac Milića i rukavine, sve što smo vidjeli u ovom početku utakmice. Ono što je najljepše, naravno, atmosfera na stadionu, sve u bijelom i rezultat koji vodi Hajduk u drugo pretkolo Kupa UEFA. Sutra važan dan za hrvatski nogomet, ždrijep o kojem naravno i ovisi budućnost natjecanja naših klubova u europskim kupovima. Da bi primjerice ušao u ligu UEFA, Hajduk mora još preskočiti dvije prepreke. Boris Živković. Bilo je nesporazum. Tamo je Vukčević. Za Đurišića. Milić. Živković. I tamo spašava Damjanović. Damjanović.
Palić, točno je na cilju sad rubila, ide Hrgović. Puno toga će ovisiti o kapetanu Hajduka večeras i o njegovom udarci, o njegovim prodorima s bokova. Evo lopte konačno u prazan prostor, šteta što nije došao do Kalinića, još ide tamo Rubil, tu je i rukavina, Kalinić neće zapucati prema vratima, šteta, čvrsti beden Crnogoraca za sada. Ali sada kao da se Hajduk budi, sljedećici prvog dijela, još jedno bacivanje u sredinu, tamo je prilika, rukavina, i nema ništa od toga. Već je prekinuta akcija, lopta će biti za budućnost. Evo, malo uzbuđenja pred vratima crnogorske momčadi. Treba to malo da se još razbudi adrenalin na stadionu, jer ipak budućnost nije naviknuta igrati ovakve utakmice pred 30.000 gledatelja. Sada su na dijelu gdje je Torcida zapaljene i prve dvije baklje. Atmosfera raspjevana. Službeni spikar još jednom moli gledatelje da ne pale baklju i upotrebljavaju pirotehnička sredstva, jer će to sigurno Hajduk osjetiti u svojoj blagajni nakon izvješća delegata. Mislim da će, da bi ovo trebao biti prekršaj, sad nema ništa i evo prilike za Đurišića, tu je Živković. Kako je ovdje sada, kao na bojnom polju, puca se baklja jedna, nažalost pala je u kazneni prostor budućnosti i sada mislim da će igra biti na trenutak i prekinuta. Ono što su molili, upozoravali iz kluba i što nije dobro, nažalost sad se dogodilo. Pirotehnika radi u ovim trenucima i sudac utakmice Kristoforos Zografos je došao do četvrtog sudca, koji će vjerojatno još zamoliti odgovorne da preko razglasa ponove apel o tome da se navija bez pirotehnike. Hrgović, Rubin, Damjanović, Panđas i osim Živkovića su u polovici budućnosti. Sada samo dva plava dresa u napadu, s brojem 11 tu je Đurišić. I još jedna baklja, pala je na teren, a ostatak gledališta je to popratio sa zviždukom. Ali sada čekamo reakciju na terenu, čekamo neku super akciju Hajduka. Nažalost, rukavina je ostao u zaleđu. Evo, još jednom ćemo to vidjeti. Korak prerano, ušao je inače ovaj sjajni napadač izuzetne brzine, odlične igre glavo. Možda mu malo fali mirnoće u realizaciji, ali vjerujem da će i to doći s utakmicama.